kaže temelj svih sjedinjenja. Međutim, dakle svi mi to tražimo, ali temelj treba biti vrlo duboka ljubav. Svaki od njih treba nastojati, to je što trebaš promijeniti. Tako se učvršćuju ili postavljaju pravi temelji tvog bračnog života, a ti si prvi koji to mora promijeniti ili početi činiti. Svaki od njih, dakle oboje, jer govori o bračnoj ljubavi, treba nastojati iz dubine njihova srca služiti drugoga. Ljubav treba biti koja daje, a ne potražujuća. To su dvije najvažnije izjave u prvom poglavlju. Ljubav koja služi, a ne želi vladat, i ljubav koja daje, to te pokreće. Znači, ti služiš, a ne gledaš kako manipulira da svi tebi služe. Ti daješ, a ne čekaš što će meni dati, pa kao, aha, a ti? Ja sam napravio krivo, a ti? Znači, kako ti znaš ko je u paklu? A ti? A ti su u paklu. Dobre, koji su to a ti? Pa, a ti? Koji govore a ti? Kad bi trebao nešto napraviti, on kaže a ti? Ja neću napraviti jer ti nisi. A ti? Ti su u paklu. Koji su u paklu? A ti? Dobre, koji su to ti? Pa, a ti? Neki od vas izgleda kao da vam je prerano za ovakvu količinu svjetla.